Možemo reći da je ovaj vikend posvećen djeci. Dakle, osim Miće zvončarske smotre u Velom Brgudu, mališani će se u velikom broju okupiti i u Opatiji u nedjelju. S nama je Željka Stašić, marketing menadžer iz turističke zajednice grada Opatije. Srećan pozdrav, dobro nam došli. Dobro večer, dobro došli. Hvala vam. Evo prilike dakle, da kažemo na koji način će se održati evo, mala povorka. Mala, ali u biti velika. Tako je, u 21. izdanje Dječje karnevalskog korza u Opatiji i ove nedjelje će opet prošetati našim gradom. To je možda i najveseliji, najšareniji događaj koji imamo jer se radi o najmlađima. Još su cijelu godinu radili na svojim maskama i s ponosom će onda pokazati. Imaju prigodne koreografije na nekoliko pozornica, moći će ih predstaviti. Pratiti će ih poznata vojiteljska imena, tako da biti će jedan lijep dan. 2100 maškara na malih nas očekuje iz Čakovca, Vrbovca, Zaprešića, naravno Rijeke, Opatije i okolice u 30 grupa, tako da biti će nam sigurno jako lijepo. Ova je povorka ovako interesantna jer upravo dolaze iz cijele Hrvatske. Dakle, nije samo ograničena na našu županiju. Daleko se pronio glas o ovoj povorci? Pa u svakom slučaju je, jer svake godine sve veći broj sudionika upravo to potvrđuje, a i uvijek nam je drago kada nam se jave tete i profesorice nakon same povorke kažu kako im je bilo lijepo i kako se djeca lijepo provela kod nas. I to je svakako jedan imperativ da i rastemo i budemo sve bolji, a onda se naravno i dobar glas daleko čuje, pa sudionika imamo zaista svugdje. Znači li to da imamo zatvorenu prometnicu u centru Opatije od kada do kada i koje dionice neće biti za prometovanje? Tako je, samo manifestacija počinje u 13 sati kada će trenutni gradonačelnik, pusni gradonačelnik Dule, predati ključeve grada našoj dječjoj gradonačelnici i ona će zapravo tako proglasiti vladavinu malih maškara, ali kako bi sve pripremili, prometnica će već od skretanja za hotel Ambasador pa sve do kupališta Slatina biti zatvorena od 12 sati i ostaće zatvorena sve do 16 sati, dok će dio prometnice od zgrade gradske uprave pa do raskrižja s hotelom Ambasador postati jednosmjeran i prometovat će se jedino u smjeru Opatije i smjera Rijeke, dok će druga strana služiti eto za parking autobusa za sve te naše male sudionike. Dakle, preporuka da se svi oni koji žele pogledati povorku parkiraju negdje na vrijeme, da ne zaglave negdje ranije u ovim dionicama koje će biti zatvorene. Evo, imamo isto i prilike vidjeti malo maškarica iz nekih prijašnjih godina. Uvijek to bude vrlo interesantno, maštovito. Jesu li možda evo najavili i kako se zovu njihove grupe ove godine? Pa, koga ćemo svega sve moći vidjeti? Da, biti će tu svega i Pipi Duga Čarape, Buba Mare, likova iz bajki, naravno, stvarno jedan veliki, veliki broj različitih maskica, tako da biti će sigurno i veselo, i zabavno, i šareno, a ono što posebno veseli i najmlađe, ali vjerujem i ono nešto starije, je da i ove godine imamo posebnu gošću na našem dječjem karnevalu, a to će biti Indira iz grupe Kolonija, koja će nakon što povorka završi, spusti se na kupalište Slatina, održati jedan koncert, zapjevati zajedno sa mališanima i vjerujemo tako im i dodatno uljepšati ovaj dan. Na kupalištu Slatina biti će i prigodna okrepa uz krafne i sokiće za svakog sudionika. Htjela bih zahvaliti ovom prilikom opatijskim hotelijerima kao i Maraski na njihovim prigodnim donacijama, a naravno sve zajedno moramo zahvaliti gradu Opatiji koji je pravi grad prijatelj djece i zaista evo i ove godine nas pomaže da bi dječici taj naš dječji karneval prošao u najboljem sjećanju i da bi nam se još puno godina vraćali, pa sve do onih godina kada će se vraćati zajedno sa svojim mališanima. A jeste li već provjerili prognozu za nedjelju? Prognoza je jako dobra, nije odlična, ali je jako dobra, tako bez da oborina računamo da će biti sve u redu. Čuli smo se i sa kolegama iz Hidrometeorološkog zavoda koji su nam rekli da možemo možda čak očekivati i malo sunca, ali da ne očekuju kišu, što je nama ipak puno bitnije, tako da nadamo se da će eto, sve ići po planu i da se svi zajedno vidimo u nedjelju u Opatiji. Postoji li plan B u slučaju? U slučaju lošeg vremena prebacit će se manifestacija u sportsku dvoranu, to smo već jednom i napravili, tako da se mališani ipak uspiju pokazati da ipak eto, im ne propadne taj jedan dan kada mogu uživati u maškarama, a sportska dvorana je dovoljno velika da eto, može to sve skupa prihvatiti, ali evo, računamo da se to ove godine ipak neće desiti i da ćemo svi zajedno biti na glavnoj opatijskoj prometnici koju ćemo pretvoriti u
najšareniju šetnicu možda i u cijeloj Hrvatskoj ove nedjelje. Mnogi se pitaju hoće li biti Balinje rada ove godine, naravno da hoće, tako? Naravno, već sljedeći vikend nastavljamo. U petak je Maškaranik Lapski maraton koji se eto isto već profilira u jednu hvalevrijednu i odličnu manifestaciju gdje Klape stvarno daju si veliki trud i otpjevaju na taj svoj način poznate poskočice, znači prigodno se i u buku, to stvarno bude show, voditi će sve batifijake Šajeta, pa je i tu dobra zabava garantirana, a u subotu imamo pusni tanac s Duletom u sportskoj dvorani, u nedjelju je 34. izdanje Balinje rade, od 10 sati kod hotela Bristol, 12 sati start utrke, nakon čega će se spustiti lokalne karnevalske grupe, od 10 do 12 opet nastavljamo s programima Taksi Balinjera, tako da svi zainteresirani posjetitelji će moći iskusiti čare i naše Balinje rade i vidjeti u čemu je to tako velika fora. I se evo, pozivamo svih da dođu i ovaj vikend u Opatiju i sljedeći na Balinje radu. Biti će dobro vrijeme, naručit ćemo ga, tako da... A to sigurno. Samo nismo naručili da nam bude onaj besplatni parking još malo duže, ali dobro. Besplatni parking, da, je završio nije, se završio. Krajem sječnja. Tako da neka to imaju na umu i nek se, kao što kažem, parkiraju negdje već na vrijeme da bude evo za svih mjesta. Da, zamolila bi svakako da se ne parkiraju na samoj trasi, znači zabranjeno je parkiranje u nedjelju već od 8 sati, od 10 sati će se već pomalo uklanjati vozila kako bi sve bilo spremno za 13 sati kada dječica kreću. Pa evo, pozivam još jednom sve vozače, neka taj dio ipak zaobiđu za parking, ima ostalih parkirnih mjesta i dvije dvorane, dvije garaže, tako da nadam se možda da neće biti velike i dvije dvorane. Jedna garaža tamani dođe u dvorani. Ništa, Željka, mi se vidimo u stvari i idući četvrtak, kada ćemo malo podrobnije najaviti sve ono što nas očekuje idućeg vikenda, a mislim da je za danas dovoljno informacija. Naravno, svi trebaju doći u nedjelju u Opatiju, već iz ovog razloga što smo sad malo prije i naveli. Tako je, stvarno će biti jako lijepo, biti će veliki broj animatora, glazbenih programa, voditelje, naravno preko 2000 preslatkih mališana, tako da pridružite nam se, vrijedi. Hvala vam lijepo. Hvala vam.